Poštovani čitatelji večernjeg lista, poštovani gledatelji večernjeg TV-a, dobro vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju. Hakerski napadi, kibernetička sigurnost i sve prijetnje koje donosi online svijet. Tema su današnje emisije, a naš gost je profesor Zlatan Morica Algebre. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali da pričamo o ovoj jako bitnoj temi. Tema je bitna, ali tema je, ja bih rekao, prilično i nepoznata hrvatskoj javnosti, pa evo i u pripremi za ovu emisiju rekli ste mi kad sam vas pitao kakvi su to veći hakerski napadi recimo koji su aktualni, rekli ste neki se i sada događaju, pa evo što je, što je nekako najaktualnije po tom pitanju? Pa, u principu ne smijem pričati što se trenutno ovaj događa, ali hakerski napadi se cijelo vrijeme događaju i mi za dio njih saznamo ako su oni uspješni pa dođe do ne znam, da su uspjeli onemogućiti neki servis ili dođe do neke krađe podataka. Mm -hmm. Uh, jako veliki broj hakerskih napada u principu uopće ne uspije doći ovaj, ostvariti svoj cilj pa onda mi u pravilu niti znamo da su se oni pokušali dogoditi, odnosno da su spriječeni i slično, jer ovaj, jel, takve informacije u principu nisu interesantne medijima da su hakeri pokušali nešto napraviti pa nisu uspjeli, jel, ko, ko bi to mm -hmm. pratio. Uh, ono što je također možda bitna stvar je da ti napadi su konstantni i na organizaciju, ali jednako tako i na fizičke osobe. Uh -huh. I mi u medijima saznamo samo o, kad je neki uspješan napad, jel, kad se napravila neka šteta ili slično, onda čujemo o, ovaj, o tome. Ne znam, baš sam danas vidio na nekom od portala a, da je neka osoba iz Splita... A, izgubila 3000 eura jer je prodavala nešto na internetu mm -hmm. pa je potencijalni navodni kupac straži neke podatke, a onda iskoristio te podatke. Da, to su one učestale, učestale prevare da. putem tih internetskih oglasnika sa lažnim kuririma i slično. Naravno, doći ćemo kasnije nekakvim možda savjetima kako se zaštititi. Uh, no, osim građana, podložne napadima su institucije. Naravno, one su puno zaštićenije, ulažu se novci u nekakvo sprečavanje nedavno su hrvatske vode bile meta hakerskog napada koliko je često to da se događa recimo institucijama u Hrvatskoj pogotovo u ovim sigurnosnim okolnostima pa u, onoliko koliko sam ja zna, upoznat sa mm -hmm. tim opet jeli, o, problem je što većinu takvih nekih informacija o, te organizacije koje su napadnute ovaj ne daju ovaj u javnost ali mislim da je jako veliki broj organizacija. Pogotovo, znači, kako je krenuo rat u Ukrajini i uh -huh. ovaj, slično. Jako veliki broj državnih institucija je izložen uh, napadima i to veoma sofisticiranim napadima, znači, to nisu hakeri pojedinci, nego uh, organizirane skupine koje pokušavaju doći do nekih informacija, promijeniti neke podatke u sustavu i slično. I Dobra stvar je što ne čujemo o, to, o tome ništa što znači da ovaj, smo se ipak uspjeli obraniti od tih napada. Uh -huh. Ili postoji još jedna ovaj, stvar a, o, da opet ne čujemo ništa to je da su ti uspješni, a, ti napadi bili uspješni ali da do dan danas nisu detektirani. Što je isto jako veliki ovaj, izazov u, u firmama kako uopće prepoznat ako je napadač upao ovaj, u vaš sustav. Tu, znači, političari i stručnjaci govore kako se ratovi 21. stoljeća ne vode oružjem, već se vode internetom, odnosno, odnose li se to i na nekakve te hakerske napade, koliko oni mogu biti štetni i pogubni za državu, primjerice? Pa, i, i dalje, kao što vidimo i sukoba da, ima, koji ima, su trenutni, ovaj, kinetičke akcije su ipak te koje stvaraju većinu žrtava, ovaj u, u, u tim sukobima s tim da znači kibernetički napadi mogu biti jako ovaj, opasni i sukladno tome imamo sad jel, ovaj trebalo ići danas u prvo čitanje eh, Zakona o kibernetičkoj sigurnosti koji pokušava na neki način eh, napraviti neki framework odnosno ovaj, dići razinu sigurnosti organizacija koje država smatra da su bitne za nacionalnu sigurnost pa znači od tijela državne ovaj, uprave do nekih tvrtki koje se bave nekim kritičnim djelatnostima koje mogu ugrizi, ugroziti nacionalnu sigurnost. Znači cilj zakona je u principu na neki način uh, uspostaviti neke minimalne sigurnosne kontrole koje bi bile implementirane u takvim, uh, u takvim sustavima. Jesmo li tu u zaostatku za zapadnom Europom ili smo negdje tu kako, kako biste ocjenili taj nekakav ritam? Pa ja mislim da smo tu negdje, jer uh -huh. niz dva direktiva je na nivou ovaj, Evropske uh -huh. unije i sad sve države u Evropskoj uniji u principu rade ovaj, na tome. Sad ove službe koje se bave samom kibernetičkom i sigurnostom, vjerovatno smo negdje u sredini. Neke države ovaj, su bolje, neke lošije. Najveći izazov koji imamo su ljudi. Jel, kako uopće pronaći dovoljnu količinu ljudi koji se mogu baviti kibernetičkom sigurnosti i da pokriju potrebu koja trenutno postoji. Uh -huh. Znači i dalje recimo netko ko se želi, znači nedostaje stručnjaka u tom području. Mislim, stručnjaka nedostaje u kompletnom ovaj području informacijsko-komunikacijskih uh -huh. tehnologija, ovaj, pa samim tim i u kibernetičkoj sigurnosti koja je dio toga. Uz druge strane čini se, barem po nekakvim učestalijim ovim napadima ili upadima i u baze podataka, ne nedostaje hakera. Često se mistificira ono tko su to, jesu li to ljudi s kapuljačama koji tipkaju negdje u mraku podruma, Um, tko su hakeri, odnosno može li danas netko sa običnim računalom hakirati, jesu li to organizacije, kako u stvari unutar sektora postoji nekakva klasifikacija? Pa u principu kad govorimo o hakerima, znači postoje jeli, različite skupine hakera. Uh, ono što, najopasnije skupine su uh, u principu Advanced Resistance Threat uh, skupine uh, koje su najčešće state sponsored hakerske skupine. E sad, što njih razlikuje od svih ostalih skupina je to da imaju, pa recimo, neograničen budžet kad žele napraviti neki napad. Znači, recimo, ono što se primijetilo u zadnjih, recimo, godinu dana, ovaj, da su čak s ciljem da što prije uspiju upasti u neki sustav, Znači, počeli koristiti tehnike u kojima jednostavno od nekog djelatnika u nekoj organizaciji ponude mu novac, ovaj, a za traže korisničko ime i zaporku. Uh -huh. I sad, ako ta osoba radi u nekoj tvrci koja ima neke podatke koje su uh, njima interesantni, ponude 20, 30, sto tisuća eura, ovaj, a za uzvrat... Jel, traže samo korisničko ime i zaporku koja će mm -hmm. njima omogućiti upad uh, u sustav. Ono što je također bitna razlika danas u odnosu na prije 30 godina kad je riječ o hakerskim skupinama, uh, prije 30 godina cilj je bio upast u sustav i pokazati svima da si to napravio, Jel? znači hvalit se. Danas u principu je tvrtkama, odnosno hakerima cilj upast u tvrtku da to niko ne zna, pa ni sama tvrtka. I recimo neko prosječno vrijeme, kad je riječ o ovim advanced persistent threat skupinama, znači ovaj, najopasnijima, najopasnijima a prosječno vrijeme detekcije vam je 270 dana. Znači nekakvih 9 mjeseci, gotovo je potrebno samo da bismo mi saznali. Da, da znamo da oni već su upali, ali to je prosjek. Znači hmm. postoje, postoje organizacije u kojima su hakeri upali prije 3-4 godine. Znači, to je ono što I cijelo, se vrijeme, cijelo vrijeme imaju pristup podacima, naravno pokušavaju biti što tiši da ih se ne detektira, tako da bi mogli i dalje skupljati, uh, skupljati podatke. Uh, što, se, što se cilja? Što je nekako u hakerima najinteresantnije? Uh, pa, uh, znači, spomenuo sam ove Advanced Resistance Threat Grupe koje su u pravilu state sponsor. Uh -huh. Najčešće tim skupinama je cilj doći do nekih informacija, ili promijeniti neke dokumente znači, u, u organizacijama koje su žrtve. E sad, postoje skupine kojima je cilj financijska korist. A, znači, čak postoji Advanced Presistance tre skupine možda u svijetu, najpoznatija takva skupina je Lazarus. Mm -hmm. Mi danas pretpostavljamo da je to uh, ovaj state sponsor skupina od Sjeverne Koreje, i procjene su neke da skoro trinaest posto proizvoda sjeverne koreje znači oni skupe sa svojim napadima znači građum znači, podataka informacija a, u, ne u principu većinom kradu ili novac ili rade akcije znači ransomware, otkupa i slično kriptiraju ti podatke pa traže otkupninu ono što je specifično za njih je da ta otkupnina ne ide tim pojedincima tim hakerima nego ide u državni proračun, proračun. <laughs> zanimljiv način financiranja svakako e, je li nekakva digitalizacija činjenica da evo danas nam se sve nalazi praktički u mobilnim telefonima od bankovne kartice osobne iskaznice do ne znam fotogalerije slika nas i naših bližnjih koliko je to predstavlja izazov u tom nekakvom sigurnosnom aspektu, odnosno jesu li građani pojedinci ugroženi ili često misle, ok, jes, možda sam ja nekom hakeru nezanimljiv. Zašto bi to bilo zanimljivo? Pa, u principu, ja mislim da smo svi ovaj, potencijalne žrtve. Znači, iako se bavim kibernetičkom sigurnošću 30 godina, to ne znači da sutra ne mogu postati žrtva uh -huh. nekog dobro osmišljenog kibernetičkog napada ili pronalazka neke nove ranjivosti za koju ja nisam svjestan. Uh, naravno, iz godine u godinu jel, živimo u tom nekom dobu digitalne transformacije, sve postaje digitalno i slično, što nama uvelike olakšava život. Jel, znači, uh, jedna pozitivna stvar posljedica ove pandemije koje smo imali je da je država uspjela jako veliki broj digitalizirat, usluga digitalizirati. Ovaj, I sad primjerice ne moram stajati u redu negdje čekati za neki papir, dokumenti slično, nego to mogu napraviti ovaj digitalno. Povećanje broja tih usluga naravno kriminalne skupine vide priliku da iskoriste iste te sku usluge, znači da ostvare neku ovaj dobit, uh -huh. jel, znači ovaj u, u cijeloj toj priči. I naravno s vremenom taj broj usluga će biti sve veći, a samim tim i ovaj, količina napada će biti sve veća. Ali ulaže se, pretpostavljam isto značajna sredstva, primjerice banke ili državne institucije u zaštitu od tih Pa Naravno, znači, u pravilu kad je riječ o, o zaštiti informacijskih sustava, uh, ono što, je cijela pozadina cijele priče je u principu neka analiza rizika. Mm -hmm. Ali koju bi svaka organizacija trebala napraviti, pa čak i ovaj novi zakon o kiberničkoj sigurnosti će to tražiti od svih firmi znači, koji spadaju u kritičnu infrastrukturu, odnosno bitnu infrastrukturu ovaj, u Hrvatskoj. Primjerice elektroprivreda. Primjerice elektroprivreda. Znači morat će napraviti neku analizu rizika i u principu je to neki prvi korak, odnosno da se ispravim krvi, prvi korak i to je u principu Jako veliki izazov, jako velikom broju tvrtki organizacija je asset management. Znači upravljanje imovinom. Da znate uopće što sve imate. Jer da bi mogli napraviti ovaj dobar sigurnosne kontrole, morate znati šta sve trebate osigurati. Ovaj, osigurat. I recimo, neki ovaj maturity level ili zrelost hrvatskih organizacija i firmi, Uh, po pitanju asset menadžmenta nije na nekom visokom nivou. Znači, pa, na tome se treba poraditi. Pa prvo moramo raditi na tim nekim temeljima, znači da bi uopće mogli izgraditi sustav. Ne znam, uh, možda vam je poznata ranjivost koja je bila dosta u medijima: Log for shell, Log4J, uh -huh. biblioteka neka koji se koristi ovaj, u, u, u javi. Znači, jako veliki broj tvrtke i organizacija je dan, danas još uvijek ranjiv NATO, iako je to bilo prije više od godinu dana. Razlog zašto su ranjivi, pa zato što nisu uopće svjesni Teo, da pa su zna. ranjive. Znači, oni su pročitali vijest da postoji neki komad softvera koji je ranjiv, ali oni misle da oni u firmi to nemaju. Zašto? Zato što oni to nikad ni nisu instalirali, nego su instalirali neki drugi komad softvera koji je ujedno instalirao i taj jer ga koristi u svom ovaj, radu. Tako da je to neka osnova, znači, ovaj, i naravno, kad govorimo o pojedincima, ista stvar je, znači, mi sve gledamo kroz analizu rizika. Znači, postoji neki rizik ili vjerojatnost da će neko nešto napraviti. E sad, ono što moramo uvijek uzeti u obzir je da sigurnosne kontrole koštaju. Ako ta sigurnosna kontrola čak i nije da treba kupiti neki software ili da treba uh, kupiti neki hardware, nego samo iskonfigurirati nešto, mm -hmm. to konfiguriranje je isto neko vrijeme. Jel? Znači da, ima pošta. svoj neki trošak ovaj, u radu. I uh, kako firme gledaju na sve rizike? Pa pokušavaju analizirati kolika je potencijalna šteta koja može nastati i uspoređuju tu štetu sa cijenom kontrole koju bi trebali implementirati. Ako je ta kontrola skuplja Potencijalna šteta potencijalne štete, pijal management baš i ne vidi tu neku svrhu. Da, spremni ovaj, su žrtvovati kada govorimo o ovaj, ulaganju. E sad, spomenuli ste banke. Banke mm -hmm. su kod nas na jako visokoj razini. Razlog tome je što imamo uh, Hrvatsku banku koja u principu njima nameće sigurnosne kontrole koje moraju imati. Uh -huh. Znači, da bi, uopće, standard se, postoji. Postoji, znači, standard. Znači, mi imamo regulatorno tijelo koje se zove Narodna banka uh, uh, ovaj koja, u principu, njima definira ok, želiš se baviti bankarskim poslom, moraš imati to, moraš imati to, moraš imati to, imat to. I to je, u principu, prvenstveno pomeni razlog zašto banke imaju sigurnost na jako visokoj razini. Da, znači, možemo evo umiriti građane s te strane da, u principu, ovaj m-banking aplikacije i općenito poslovanje banaka je generalno sigurno? Pa, hm... Do, do A, <laughs> <laughs> A, znači, u, u principu, jeli, sustavi koje oni imaju su dosta sigurni i mm -hmm. jako puno ulažu u to. Ali ako vi svojim djelovanjem na mobitelu prepustite kontrolu, znači, nekom napadaču, mm -hmm. Ne može tu banka baš nešto puno napraviti. Vi imate tu aplikaciju za internet bankarstvo, ako neko može kontrolirati tu aplikaciju i pretvara se da to vi radite. Jasno, mislim, to, to je, ajde da, da pojednostavimo, ako dobro shvaćam, to je kao da date ključ nekom od stana pa se čudite... Da provali. E, idemo možda onda baš za kraj okrenuti i završiti s tim što onda ljudi, građani, evo, pojedinci koji koriste danas te brojne digitalne usluge mogu učiniti kako bi se zaštitili da baš ne daju svakome ključ od svoga stana. Pa recimo jedna stvar koju jako često puta ponovim, a, to je da se probaju ponašati u digitalnom svijetu identično kao što se ponašaju fizičko. A, a, ako te neko traži da mu daš neki podatak, samo razmisli da li bi taj podatak dao nekom na cesti ko te zaustavi i pita. E, može broj kartice. <laughs> e, recimo. Da. Znači, uh, ono što je jako bitna stvar, čak u stvarnom svijetu, jel ti stvoriš neki dojam o toj osobi mm -hmm. koju sretneš i možda bi joj dao taj neki podatak, uh, u digitalnom svijetu je to jako veliki problem. Uh, zašto? Zato što mi dojam stvaramo prema izgledu neke aplikacije ili nečeg što nas traži podatke, a to možemo napraviti bilo ko može napraviti da izgleda bilo kako. Uh, ono što je jako veliki izazov jel, u, u cijeloj toj priči je da mi danas volimo kupovati online. Jel, odemo na neki web shop i sad njima ostavljamo podatke. Mi nemamo pojma ko je vlasnik tih podataka. Recimo, nešto što je stavljeno u fokus prije par godina je bio napad. Uh, znači, skoro sve tvrtke iz Fortune 500 tvrtki su uh -huh. ovaj, postale žrtve tog napada. Znači, a to je nešto što je popularno, o čemu se dosta priča u zadnje vrijeme, je taj supply chain. Znači, ja ako želim napast nekoga, neću napast njega, nego ću napast njegovog dobavljača. Pa evo, sad karikiram ovaj primjer, znači jako teško ili skoro pa nemoguće bi bilo da sad prepravim tipkovnicu tako da mi šalje sve što je tipkano na toj tipkovnici negdje na internet na način da uđem u ne znam, u policiju ili u vojsku. Jel? Uh -huh. znači, i oni imaju fizičku sigurnost rješeno koja će to meni onemogućiti da dođem da. Ovaj tamo ali odem na portal javne nabave i onda vidim od koga oni kupuju tipkovnice uh -huh. i onda provalim u skladište te tortke koja sigurno nema sigurnost kao što ima vojska i policija na. i tamo to napravim na tipkovnicama da, znači to je nekakav korak iza ovaj... znači samo napravim jednu stepenicu ispred i ostvario sam svoj cilj a u principu uh, onog koga sam napao je manje štićen mm -hmm. i to je cilj znači ovih svih zakona da ne samo štititi znači, neko ministarstvo nego i njihovi dobavljači moraju biti sigurni jer preko njih neko može doći i ugroziti nacionalnu sigurnost jasno i kada govorimo evo ponovit ćemo dakle ne davati ono što ne biste učinili u nekakvom stvarnom svijetu nemojte ni preko interneta Nekakav zaključak što se tiče generalno još možda nekakvog savjeta je, pretpostavljam, paziti na, na provjerljivost stranice. Kako recimo provjeriti da nije nekakva stranica e, lažna, u stvari lijepo ušminkana samo da bi nam uzela. No, kao što je slučaj u Splitu. Ovaj, a, a, jako teško. Znači, danas ok. Ako ja znam da postoji 10 dostavnih službi u Hrvatskoj, ok, mogu znati nazive njihovih domena, mm -hmm. ovaj ali ako postoji 500 dostavnih službi, jako teško možeš, možemo očekivati da ja sad poznajem nazive svih domena i što je to ispravno mm -hmm. ovaj, i, i što nije. Ja, nove tvrtke se pojavljuju svakodnevno, tako da u principu... Znači ono što je nezgodno u toj cijeloj priči, ako prodaješ nekom nešto, da se vratimo na konkretan primjer, taj neko ko to kupuje ne treba nikakav tvoj podatak, Jel? nikakav link da ti trebaš kliknuti i, i, i sl. Taj ti Jel? neko treba dati novce u principu, da. a ne ti njemu. Da... A, a ne ti njemu davati neke svoje osobne podatke. Da. vrlo jednostavno znači ajmo zaključiti onda generalni savjet je primijenite ono što u realnom životu što bi u realnom životu primijenili znači u fizičkom svijetu primijenite to u digitalnom i postat ćete dosta ovaj, dosta sigurni naravno ja, tu s druge strane postoje neke stvari koje ne možemo napraviti korelaciju sa digitalnim svijetom a to je ja li pazit odakle što instaliramo uh -huh. uh, recimo jedna od stvari koja je meni jako teško shvatljiva je uh, Jel, ljudi koji rutaju, odnosno jailbreakaju mobilne uređaje. Znači, većina njih to napravi da bi mogla instalirati neku aplikaciju koja inače košta ne znam, 10 dolara. Pa da je ne mora platiti, on će skin piratsku verziju jel, tog softvera. Znači, telefon dok nije jailbreakan, u principu je dosta siguran. Znači, u trenutku kad jel, se ta zaštita ovaj skine. U principu ste hakerima dozvolili da pristupe mm -hmm. vašem mobitelu i mogu napraviti bilo što. Znači da pojasnimo svaki mobilni telefon možda za, za gledatelje mm -hmm. koji ne znam, svaki mobilni telefon ima svoju zaštitu koja dozvoljava samo da sa ovlaštene trgovine, da. skidate aplikacije, neki to odluče skinuti radi, evo rekli ste. O, radi toga da bi, a, ali nije problem platiti ne znam, tisuću i pol eura za novi iPhone i onda radi 10 dolara ugroze sigurnost na tom istom telefonu. Svih podataka u principu. Da. da. Evo pa, nadamo se onda da treba posložiti tako nekako i prioritete. Puno vam hvala na ovim pojašnjenjima i na ovoj zaista zanimljivoj temi, rekao bih, temi za 21. stoljeće definitivno. Hvala vam na gostovanju, hvala i vama na gledanju, poštovani gledatelji, toliko za danas.